915. Hrvatski memorijalno-dokumentacijski centar Domovinskog rata, Zagreb, Marulićev trg 21. Rušenje Berlinskog zida u studenome 1989. godine simbolično je označilo početak novog razdoblja europske povijesti, u kojemu je u većini istočnoeuropskih država jednostranački komunistički režim zamijenilo višestranačje i demokracija. Taj proces zahvatio je i većinu republika bivše Jugoslavije, međutim ne i socijalističku Republiku Srbiju. Njeni građani postali su talac srpskih nacionalista koji su sredinom 80. godina 20. stoljeća započeli obnovu velikosrpskog projekta iz 19. stoljeća prema kojemu je zapadna granica srpske države, takozvane Velike Srbije, planirana duboko na hrvatskome teritoriju na pravcu Virovitica, Pakrac, Karlovac, Ogulin, Karlobag. To je zapravo granica osmanlijskih osvajanja u Hrvatskoj od 15. do 17. stoljeća. Pod utjecajem agresivne velikosrpske politike iz Beograda, već početkom 1990. u Socijalističkoj Republici Hrvatskoj organizirani su mitinzi, takozvana događanja naroda, Srbi iz Hrvatske, Bosne i Hercegovine i Srbije, koji su zaoštrili srpsko-hrvatske političke odnose. Ipak, proces demokratizacije u Hrvatskoj nije se mogao zaustaviti. Na slobodnim višestranačkim izborima u travnju i početkom svibnja 1990. u Hrvatskoj je pobijedila Hrvatska demokratska zajednica, predvođena doktorom Franjom Tuđmanom, koji je potom na konstituirajućoj sjednici novoga višestranačkog Hrvatskoga sabora 30. svibnja 1990. izabran za predsjednika predsjedništva Socijalističke Republike Hrvatske. Odgovor Srba u Hrvatskoj na demokratske procese bila je oružana pobuna protiv hrvatske demokratski izabrane vlasti s krajnjim ciljem pripajanja dijela teritorija Republike Hrvatske jedinstvenoj srpskoj državi koja bi obuhvatila veći dio bivše Jugoslavije. Njenim početkom drži se takozvana Balvan revolucija, kad su srpski ekstremisti 17. kolovoza 1990. na području Knina, Benkovca i Obrovca balvanima organizirano zapriječili državne prometnice i proglasili ratno stanje. Pokušaj hrvatske policije da uspostavi red na tome području spriječila je Jugoslavenska narodna armija. Uslijedili su žestoki oružani sukobi hrvatske policije sa srpskim teroristima u Pakracu početkom ožujka 1991. Potom na Uskrs na Plitvicama gdje je poginuo hrvatski policajac Josip Jović, te u Borovu selu kod Vukovara 2. svibnja gdje su srpski teroristi iz zasjede ubili 12 hrvatskih policajaca, a više od 20 ranili. Terorističkim napadom lokalnih Srba i pridošlih četnika na hrvatske policajce u Borovu selu 2. svibnja 1991. na vukovarskom području, ali i u cijeloj Hrvatskoj, započelo je razdoblje intenzivnih priprema za rat. Na vukovarskom području velikosrpski stratezi očekivali su laganu i brzu pobjedu, uzdajući se u pomoć lokalnog srpskog stanovništva. Grad Vukovar imao je 1991. ukupno 44.369 stanovnika, 21.065 Hrvata ili 47%, 14.425 Srba ili 32,3%, 912 Rusina 2,1%, 694 Mađara 1,5%, 147 Slovaka ili 0,3%, 94 Njemca 0,2%, 4.355 onih koji su se izjasnili kao Jugoslaveni ili 9,8%, te 2.940, što je 6,6% ostalih ili neopredjeljenih. Početkom srpnja pobunjeni lokalni Srbi uz pomoć dobrovoljaca iz Srbije i JNA
Žestoko su napali Borovo naselje, no hrvatski policajci i gardisti odbili su napad. Prvi napad avionski, jedan avion je išao ovom rutom od iz Srbije i dizao se gore i ponirao je prema silosu i raketirao je silos. Oko podneva dva aviona istom rutom su išli. I ista situacija, isto raketiraju silos. I mi smo, blago je rekao, idemo. Onda nismo ni imali ništa od protuzračne obrane. I otišli smo u Vinkovce i dovukli flak, taj trocijevac. I Blagoga je tu jedna ulica prema silosu. Blagoga Bosanska je, ulica. Bosanska. Blagoga je postavio točno, ima ovaj kanal, ispred kanala. Postavio ga je točno znao kuda će ići. I naš jedan pripadnik, Luka Andrijanić, on je poginio kasnije u obrani. On je znao pucati iz toga. U stvari Blago je pitao ko zna, on se javio i namjestili su ga i čekali. Oko 4 sata posle podne, tri komada idu istom rutom, isto se penju, obrušavaju se prema silosu i Blago je naredio da se puca. Luka, to je bio naš prvi sukob sa INA, prvo otvorena borba. Da smo mi njima uzvratili, oni su nas napadali više puta prije toga, Luka, prvi put da smo mi uzvratili. Jel? Luka je pitao, ću puca, Blago je rekao, na moju odgovornost, Luka, tuci. Puca i Luka je raspalio i dva komada je skinuo. I ovaj treći se obrušio na nas, mitraljirao nas je i opalio raketu u naš štab. Uz mjesto zajednicu. U Čošak pošte i ošao za Srbiju. To je bio naš prvi sukob sa... I to je, koliko ja znam, prvi avion koji je srušen u Domovinskom ratu. To je bilo 24. avgusta. Ja bih se samo osvrnuo na jedan događaj koji je veoma bitan, a koji se desio upravo ovdje na ovom križanju. 23.8. Tu je ovaj Tamić Jugoslavenske narodne armije naletio na mine koje smo mi postavili i otišao je u zrak i tu je ovaj, ja mislim da ih je bilo trojica ili četvorica pripadnika JNA. Mislim da su dvojica bila na mjestu mrtva, jednom su bile noge odbijene, ja sam to vidio osobno. I to je bio prvi događaj koji je u stvari označava jednostavno prvi ozbiljniji sukob sa Jugoslavenskom narodnom armijom. Dva dana poslije toga od strane vojarne došli su sa tenkovima i transporterima i htjeli su spojiti taj njihov pravac sa Borovom selom. Tamo su se dešavale velike borbe na početku Trpinjske ceste gdje su zaustavljeni i ti vojnici koji su bili ranjeni bili su preveženi u Vukovarsku bolnicu, tamo im je ukazana sva potrebna medicinska pomoć i ljudi su preživjeli to. Otvorena srpska agresija na Vukovar i tromjesečno neprekidno granatiranje grada i svih raspoloživih oružja, pri čemu su korištene i zabranjene kazetne bombe, fosforne bombe i bojni otrovi, započela je 25. kolovoza. Vukovar je napadan s kopna, s brodova JNA na Dunavu i zrakoplovima JNA iz zraka, odnosno iz smjera Borova sela, Trpinje, Bršadina, Negoslavaca, Lipovače, Sotina, Dalja i iz vojarne JNA u Vukovaru i gradskog naselja Petrova Gora, te iz Vojvodine, iz teritorija Srbije. A kod Šida su iz Srbije u Hrvatsku gotovo neprekidno ulazile nove kolone vojnih vozila JNA. JNA i srpske paravojne postrojbe djelovali su zajednički prema planovima generalštaba oružanih snaga SFRJ u Beogradu, odnosno pod zapovjedništvom oficira JNA. Tadašnji savezni sekretar za narodnu obranu SFRJ i general JNA Veljko Kadijević navodi da je glavna grupacija kopnene vojske JNA, pretežno oklopno mehanizirani sastavi u istočnoj Slavoniji, imala dva zadatka. Osloboditi srpske krajeve u istočnoj Slavoniji i biti glavna manevarska snaga vrhovne komande za prodor prema Zagrebu i Varaždinu. Zbog napada postrojbi iz Srbije na Vukovar i Hrvatsku posebno je odgovorno i tadašnje srbijansko republičko vodstvo sa Slobodanom Miloševićem kao i vodstvo samoproglašene krajine s Goranom Hadžićem. Život stanovnika Vukovara u potpunosti se morao prilagoditi ratnim uvjetima. Hrvatski radio Vukovar upozoravao je slušatelje da ne napuštaju skloništa, čak niti nakon potpisanih primirja koje srpske paravojne postrojbe nisu poštivale. Djelatnici radija bili su snažna moralna podrška braniteljima. Njihova iscrpna, ali topla i poetična javljanja iz Vukovara s nestrpljenjem i zebnjom čekala su se u svim hrvatskim domovima.
Zbog toga su nakon okupacije Vukovara novinara Hrvatskog radija Vukovar Sinišu Glavaševića i tehničara Branimira Polovinu pripadnici Jugoslavenske narodne armije i srpskih paravojnih postrojbi ubili na Ovčari. Jedan od jačih općih napada JNA na grad počeo je 14. rujna. U borbama koje su trajale neprekidno do 20. rujna nastalo je čuveno groblje tenkova JNA na Trpinjskoj cesti, no neprijatelj je uz velike gubitke uspio uvezati svoju vojarnu u gradu s naseljem Petrova gora i ovladati silosom Džergaj. Mi smo tu u dvije smjene bili. Tri smjene na Lipovatskom. Tri grupe ste vas bilo po šest. Šest, sedam do osam kako kada. Od nekad je bilo i manje ako treba otići negdje na ispomoć. Ako je bilo nešto manje, više smo bili tu. To su žuti mravi, tu malo niže. Evo ga tamo ona, ono drvo. Žuti Ambrus, mravi i pustinski štrak. I treća grupa se Ambrus zvala. Od žuti mrava svi su poginuli, je li tako? Žuti mravi su poginuli. Ti si od pustinskih štakora, vi ste ostali štako, živi. Svi živi sa one slike i... To, kako je nastala ta priča? Da. Završila je smjena Bušiću i Mudrovčiću i temi, umjesto da idu, oni su se tu vrtili. I sad ja kažem, što vi dečki ne idete spavati, odmoriti to, i ovaj Bušić kaže, ovaj, psst, u tijeku je akcija Žuti mrav. Kao ono, tad je bilo što šta kaže. Onda sam ja njih, jer nisam domaći, ja nisam tu iz Vukovara da bi znao svakog po prezimenu kako kog zovu i ovo. Onda sam ja njih dvojicu žuti mravi, nisam ni znao kako se prezivaju tada. Rekao, di ste žuti mravi? Onda su oni na to uzvratili kao, a šta vi kao moja smjena, šta vi kao izvirujete samo iz podruma kao štakori, to oni pustinski štakori, onak samo nosi to i tako je to... ostalo do dana današnjeg i još će to dugo, dugo, dugo se. A inače je to bilo, to je 91. godinu ranije je bio rat u Iraku, pa je bila priča kao možeš spaliti zemlju, sve ovo ono, ali mravi, žuti, uvijek prežive, pustinski šakori, sve moguće prežive. Prežive i atomski napad. I atomski napad. Šakori i mravi, da. U žestokom napadu JNA je uspjela 1. listopada osvojiti Marince, te okružiti Bogdanovce i blokirati kukuruzni put prema Vukovaru. Time je braniteljima presječen put opskrbe, a Vukovar se od tada nalazio u potpunom okruženju. Sljedećega dana, 2. listopada, JNA je okupirala i selo Cerić, a hrvatski branitelji krajnjim naporom odbili su snažan napad na Vukovar. Topništvo JNA ispalilo je više od 3000 projektila na grad, a na bolnicu je palo 37 granata. Taj dan drži se jednim od najkrvavijih dana u bici za Vukovar. Oko 17 sati, 250 kg teške bombe, takozvane krmače, bačene su iz zrakoplova jugovojske na Vukovarsku bolnicu. Prva krmača raznijela je vanjski dio zgrade i drugi kat, a druga je probila krov i svih pet betonskih ploča nove bolničke zgrade, te pala na krevet u hodnik kod ulaza u atomsko sklonište. Točnije, između nogu 45-godišnjeg pacijenta srpske narodnosti. Krevet je, dakako, uništen, no pacijent je ostao živ i bez novih ozljeda. Bomba je bila bez detonatora, pa nije eksplodirala. Kroz nastalu rupu iz suterena se vidjelo nebo. Unatoč jasno vidljivim oznakama Crvenog križa na krovu i u dvorištu, na Vukovarskoj bolnicu tijekom opsade grada prosječno padalo oko 70 do 80 granata dnevno. Katkad je na bolnicu i njezinu bližu okolicu u jednom danu palo i više od 700 granata. Zbog neprestanih napada topništva JNA, život i rad u bolnici odvijao se u suterenu i hodniku koji je povezivao staru i novu bolničku zgradu, te u protuatomskom skloništu. Od kraja kolovoza najveći dio osoblja gotovo i nije napuštao bolnicu, a neprestani prijem ranjenika zahtijevao je nadljudske napore liječnika, medicinskih sestara i ostaloga bolničkoga osoblja kako bi svi pacijenti bili obrađeni i zbrinuti. O svakoj ranjenoj osobi vođena je potpuna evidencija, no pripadnici JNA su nakon ulaska u bolnicu zaplijenili i odnijeli svu bolničku dokumentaciju, tako da je teško odrediti precizan broj primljenih i zbrinutih ranjenika i drugih pacijenata. Ipak, na temelju dostupnih podataka, s velikom vjerojatnošću može se reći da je tijekom opsade Vukovara u medicinski centar Vukovar primljeno i obrađeno oko 2500 pacijenata.
Pri tome je izvršeno više od 1000 većih operacijskih zahvata. Najmlađi ranjenik imao je 6 mjeseci, a najstariji 88 godina. U prosjeku je dakle dnevno primano oko 30 ranjenika, a dogodilo se da su u jednom danu bila primljena čak 92 ranjenika, od kojih je većina zahtijevala hitnu operaciju, tako da su dva anesteziologa toga dana morala izvršiti čak 78 anestezija. Tijekom opsade u bolnici se rodilo 16 djece, od kojih je jedno nedonošće, teško samo 700 grama, umrlo trećega dana nakon rođenja. Svi ranjenici bili su jednako tretirani i zbrinuti bez obzira na njihovu vjeru ili nacionalnu pripadnost. U bolnici su liječeni i ranjeni vojnici agresorske JNA, čak i pripadnici ozloglašenih srpskih paravojnih postrojbi. Ravnateljica Vukovarske ratne bolnice, doktorica Vesna Bosanac, i zapovjednik ratnog saniteta općine Vukovar, doktor Juraj Njavro, zajedno s ostalim liječnicima, medicinskim sestrama, tehničarima i ostalim osobljem bolnice postali su simbolom humanosti. Tijekom gotovo puna 3 mjeseca opsade Vukovara savjesno i požrtvovano radili su danonoćno, bez pravoga odmora i na granici iscrpljenosti. Operacije se nisu prekidale ni tijekom granatiranja grada i bolnice. Vukovarski branitelji bili su organizirani po mjesnim zajednicama, a obrana se temeljila na otpornim točkama, punktovima uspostavljenima na liniji dodira s neprijateljem. Dom tehnike, kod Slona, Kivi, Plavi pet, Trpinska cesta, Slavonska, Hercegovačka i ostale ulice Borovog naselja, Buđak, Lušac, Mitnica, Sajmište i druga vukovarska naselja i punktovi, te Hosovci, Žuti mravi i Pustinski štakori, Turbovod i ostale skupine branitelja Vukovara u jesen 1991. zauvijek postaju najsvjetliji dio hrvatske vojne povijesti. Mnogi će posebno istaknuti Sajmište uz nezaobilaznu Trpinsku cestu kao ključ obrane grada, kao i selo Bogdanovce kao najistureniju tvrđavu obrane Vukovara, a njihove branitelje, među kojima su bili Hosovci iz svih hrvatskih krajeva, opisat će kao nevjerojatno smione borce i jedne od najzaslužnijih za dugotrajan otpor neprijatelju. Oni nisu uzmicali ni po cijenu života. Dovoljno je reći da je u borbama na Sajmištu i u Bogdanovcima poginulo oko 50% pripadnika HOS-a, a da je gotovo svaki od preživjelih bio ranjen. Tu smo imali, nažalost, dosta ranjenih, stradalih, teško, i tu su bile velike borbe, znači što se tiče skupine HOS-a koja je ovdje djelovala. Također je bitno napomenuti da smo mi, osim nas dvojice, još smo imali jednog našeg koji isto djelovao snajperom. Da, Thompson, Goran Đurić. Da, i mi smo, znači... Kitara. Često smo znali, recimo, doći noću, recimo, 4 sata ujutro, čekali da se razdani, jer to je najbolji položaj, da, znači da se pričeka kontra snajperista koji dolazi, jer vi znači već čekate i na taj, vi ste u prednosti, znači onaj koji čeka. I tu je bilo presudno kod svih nas strpljivost, znači to je bilo izuzetno teško ostati na jednom te istom mjestu, znači ne micat se, što je bilo najbitnije, nikakvi nagli pokreta, i nakon početne pucnjave što prije se makoti iz tog mjesta. Zanimljivo je reći da smo stražu jedno vrijeme čak davali sa svih strana kuće jer nismo znali ko od kuda nam dolazi. Toliko je bilo to isprepleteno da se nije znalo. Često nam se znalo desiti da pucamo jedni po drugima jer nije se znalo ko je ko. Da, upravo jedna takva anegdota se dogodila ovdje. Pokojni Mladen Amstrak Grof, inače jedan od naših... Je jedan od najboljih boraca HOS-a. Stvarno ljudina, inače iz Velike Gorice. Bio mi je kao otac, mogu reći, po godinama, ali i kao po ponašanju, po svemu ovdje što nas je držao. Naime, on je nosio šljem. Mi svi smo drugi, nismo htjeli nositi šljem i govorili smo daj nemoj nositi šljem, jer to nam je znači zbog brzine borbe, što je bilo opet odlično u trenucima, da prepoznavanje, da ko prije naravno reagira, i nama je bilo to da niko od nas ne nosi šljem, da možemo znati ko je ko. A oni su svi u velikom većinom, ogromna većina su oni svi nosili šljemovi, na taj način smo mogli brže reagirati od njih i jeli,
Je. Odstraniti, da tako kažem. Do sredine kolovoza Tomislavu Merčepu je kao sekretaru sekretarijata za narodnu obranu grada Vukovara pripadala vodeća uloga u obrani Vukovara. No da bi se obrana grada kvalitetnije organizirala i da bi obrambene aktivnosti branitelja bile učinkovitije, glavni stožer Hrvatske vojske je krajem kolovoza 1991. godine za zapovjednika obrane Vukovara imenovao profesionalnog vojnika, bivšega potpukovnika JNA Milu Dedakovića Jastreba. On je u Vukovar došao zajedno s bivšim kapetanom JNA Brankom Borkovićem, mladim Jastrebom. Sukladno procesu ustrojavanja i razvoja Hrvatske vojske, 25. rujna je zapovjeđeno i ustrojavanje 204. Vukovarske brigade. Prema nekim podacima koji uključuju cjelokupnu logistiku te liječnike i medicinsko osoblje Vukovarske bolnice, tijekom opsade u 204. brigadi bilo je 4004 branitelja. Kad je nakon odlaska iz Vukovara po pomoć Mile Dedaković imenovan zapovjednikom operativne grupe Vukovar, Vinkovci i Županja, koja je ustrojena 16. listopada 1991. Branko Borković preuzeo je dužnost zapovjednika obrane grada. Zbog nedovoljnog broja branitelja i nedostatka potrebnog naoružanja, Vukovar se mogao deblokirati i spasiti samo intervencijom hrvatskih snaga izvan Vukovara. Nažalost, to se nije dogodilo. Prvi veći pokušaj Hrvatske vojske i specijalnih postrojbi MUP-a da 13. listopada oslobode selo Marince i deblokiraju cestu prema Vukovaru nije uspio. Zbog čvrste blokade, braniteljima Vukovara počelo je ponestajati streljiva, a i njihov umor bio je velik. Nedostajale su veće svježe snage za zamjenu. Nasuprot tome, JNA je neprestano dovodila nove snage i dakako nije imala problema sa streljivom. Obranu Vukovara dodatno je ugrozio konvoj Liječnici bez granica, kojim je 19. listopada iz bolnice evakuirano 112 teških ranjenika, jer je njegov prolaz JNA iskoristila za zauzimanje boljih položaja za napad. Jedan od važnih uspjeha u napadu na Vukovar, JNA je ostvarila 2. studenoga prodorom u Lužac, naselje između Vukovara i Borova naselja, čime je ugrožena povezanost i opskrba ta dva dijela grada. Istoga dana propao je novi pokušaj Hrvatske vojske da oslobodi sela Marince i Cerić i prekine blokadu Vukovara. A branitelji Bogdanovaca, jedine isturene točke obrane Vukovara, odbili su napad oklopništva i pješaštva JNA. Ogorčene borbe za selo Bogdanovce vođene su sve do 10. studenoga, kada su JNA i srpske paravojne postrojbe okupirale selo i masakrirale zatečeno stanovništvo. Istoga dana srpske snage izvele su napad iz smjera Lušca na Priljevsku cestu sa ciljem zauzimanja nadvožnjaka prema središtu Vukovara i spajanja sa svojim postrojbama koje su djelovale na Trpinskoj cesti, a u Vukovaru su zauzele područje Milova brda i Slavije te odvojile Mitnicu od užega središta grada. Obrana Vukovara presječena je na ta dva mjesta, a branitelji su sabijeni u 3 odvojena džepa. Znatno brojnija i nadmoćnija jugovojska, u čijem sastavu su se borili pobunjeni Srbi iz Hrvatske, četnici i ostale paravojne srpske postrojbe, slomile su herojski otpor malobrojnih opkoljenih branitelja i u ponedjeljak 18. studenoga 1991. okupirale najveći dio Vukovara. Sljedeći dan, 19. studenoga, okupirano je i Borovo naselje. Manji dio hrvatskih branitelja nastavio je pružati otpor neprijatelju do ranih i jutarnjih sati 20. studenoga, a neki branitelji povukli su se iz Borova naselja tek 23. studenoga. S okupacijom grada uslijedila su i masovna smaknuća hrvatskih branitelja i civila, te pljačka i progon civilnog pučanstva. Izdvajaju se Hrvati, odvajaju muškarci od žena, domaći Srbi upiru prstom i prokazuju svoje susjede u Borovo komercu, Bele prometu i na drugim mjestima gdje su odmah ubijani. Razulareni srpski vojnici provodili su u djelo riječi iz pjesme "Biće mesa, klaćemo Hrvate", koju su pjevali marširajući razrušenim vukovarskim ulicama. Prema nepotpunim podacima, u borbama za Vukovar srpski agresor koristio je više od 1000 borbenih oklopnih vozila, zrakoplove i brodove.
više stotina cijevi svih vrsta topničko-raketnog oružja iz kojih je sustavno i bez izbora ciljeva ispalio na grad nekoliko stotina tisuća projektila. Grad je neprestano napadalo više od 27 tisuća, pa čak i 60 tisuća vojnika. Drži se da su vukovarski branitelji pogodili oko 300 oklopnih vozila, od toga oko 200 tenkova, te da su srušili 20 zrakoplova. Snage branitelja s oružjem u samome gradu procjenjuju se na oko 1800 do 2000 pripadnika policije, te Zbora narodne garde, KOS-a i dragovoljaca iz raznih krajeva Hrvatske ustrojenih u 204. brigadu Hrvatske vojske. Uz Hrvate, grad su branili i pripadnici ostalih naroda i narodnosti u Hrvatskoj, među kojima su bili i Srbi iz Vukovara. Dakako, obrana Vukovara provodila se u zajedničku podršku i doprinos civilnih struktura grada, medicinskog centra Vukovar, vodovoda grada Vukovara, kombinata Borovo, dobrovoljnog vatrogasnog društva, komunalca, Hrvatske elektroprivrede, pošte. Dakako, agresor je u odnosu na branitelje raspolagao i s više nego deseterostruko većim brojem granata i mina, te ostaloga streljiva, a branitelji nisu imali ni za ratne zrakoplove. Tako ogroman nesrazmjer između agresora i branitelja u kvaliteti i broju tehnike, te u obučenosti i broju vojnika, u odnosu na borbene rezultate postignute u bitci za Vukovar, potvrđuje da niti jedna vojna doktrina ne smije zanemariti domoljublje, odnosno motivaciju vojnika. Tijekom srpske agresije 1991. u Vukovaru je poginulo najmanje 1739 osoba, među kojima je 86 djece, a prognano je oko 22 tisuće građana. U Vukovarsko-srijemskoj županiji pronađene su 52 masovne i više stotina pojedinačnih grobnica iz kojih su ekshumirani posmrtni ostaci 1970 žrtava srpskih zločina. U listopadu 2006. još se vodio postupak traženja za 500 osoba s područja Vukovarsko-srijemske županije, od kojih su 354 osobe nestale ili nasilno odvedene iz Vukovara. U srpskim logorima i zatvorima u Srbiji i Jugoslaviji pod kontrolom JNA bilo je zatočeno najmanje 2796 osoba zarobljenih na području Vukovara. Prema podacima koje su 1996. prikupili vukovarski branitelji, 204. brigada je u bitci za Vukovar imala 879 poginulih i nestalih, te 777 ranjenih branitelja. Procjene hrvatske strane o neprijateljskim gubicima na vukovarskom bojištu kreću se od oko 5000 do 6500, pa čak do oko 15000 poginulih vojnika. Not well. No. I got used to better collaboration from the GNA before yesterday than I'm getting today. On je očekivao bolju saradnju JNA nego što je dobio danas. Nego danas? Znači, ne znam u čemu, u čemu se radi. The colonel knows all the problems. Pukovnik zna sve probleme. Ne, ne ima problema, samo znam da su... Ne za colonel. Samo znam da su pojedini... Koje probleme? Samo znam da su pojedini civili... Neka istaknite problem, molim. Istaknite problem. The problem is that... I see soldiers walking along the street. I see trucks going in. On vidi da vojnici prolaze ulicom, vidi da prolaze kamioni tamo. Pa njemu je dozvoljeno da ide, zašto nije išao? Idite tamo, mogli ste tamo da idete. Ne, sad sam ja otvorio taj most za saobraćaj, da ste vi most nije bio otvoren za saobraćaj. Da se tamo puca. Jeste čuli vi? My colleagues were there 5 minutes ago. Čekajte, gospodine. Ako vas, gospodine, zanimaju samo vojnici koji se skriju u policiji i koji obezbeđuju moji vojnici, onda to je sve zbrinuto. Ako vas ne zanimaju što ginu moji mladi vojnici koji ima 18 godina, 19 i 20, vi niste onda ovdje dobrodošao čovjek. Your attitude, you're not welcome if you don't. I gospodine, ovdje su i večeras ginuli moji vojnici.
and his soldiers were killed this night also. I gospodine, ovdje je rat. It's war here. I know. I mi se trudimo da obezbedimo vama svima bezbednost i mir, a vi meni ističete probleme. Ako vam se ne sviđa, izvolite, vratite se, idite tamo gdje vam se sviđa. If you don't like it, I sramota me da se tako ponašate prema mene. Sve što ste tražili, ja sam vam sve dao. And it's shame to behave on this way to him because he gave you everything that you asked. Izvolit ćete ovim s ovim vozilima. I ovo što se ovdje ulazi u bolnicu i ljudima koji nose belo delo s ovakvim oznakama i s oznakama Crvenog krsta da mogu ulaziti. Da, ostalo ništa, ostalo ništa. Znači niko drugi ne može da prolazi. Masovno stratište na poljoprivrednom dobru Ovčara kao simbol patnje i žrtve koju su stanovnici i branitelji Vukovara podnijeli za slobodu i neovisnost Republike Hrvatske. Tu su 20. studenoga 1991. ubijeni i bačeni u iskopanu jamu branitelji, civili, ranjenici i medicinsko osoblje odvedeno iz Vukovarske bolnice. Iz masovne grobnice na Ovčari 1996. ekshumirano je 200 tijela, a do srpnja 2006. identificirane su 192 osobe ubijene u dobi od 16 do 72 godine. Zločin na Ovčari samo je jedan u nizu masovnih zločina koje je srpski agresor počinio u napadu na Vukovar. Tijekom vremena Ovčara je postala simbol sjećanja na sva stratišta koje su JNA i srpske paravojne postrojbe ostavile za sobom na vukovarsko-srijemskom području. Branitelji su upornom i žilavom višemjesečnom obranom spriječili početni zamah i usporili očekivanu dinamiku napadnih operacija neprijatelja. To je stvorilo prijeko potrebno vrijeme da se u ostalim dijelovima Hrvatske provede mobilizacija i ustroje nove postrojbe, te provede obuka i nabavi oružje i ostala sredstva ratne tehnike, kao i da hrvatsko vodstvo intenzivira diplomatske aktivnosti u cilju međunarodnog priznanja. Uza sve to, branitelji Vukovara pokazali su da je moguće uspješno se boriti protiv toliko nadmoćnijeg agresora, a ubojstva civila i razmjeri razaranja Vukovara pridonijeli su razumijevanju događaja u Hrvatskoj i ubrzali međunarodno priznanje Hrvatske. Svojom iznimnom ulogom u sprječavanju neprijatelja da okupacijom cijele istočne Slavonije ostvari operacijsku dubinu, odnosno povoljne uvjete za daljnje napredovanje prema Zagrebu, obrana Vukovara poprimila je strateški značaj za ukupnu obranu Hrvatske. Velik broj protivnikove tehnike i ljudstva koje su hrvatski branitelji uništili ili izbacili iz stroja u bitci za Vukovar, toliko je materijalno, politički i psihološki oslabio vojni potencijal JNA, odnosno srpskih agresora, da se može reći da su vukovarski branitelji otvorili vrata uspostavi slobodne i neovisne Hrvatske i pobjedi Hrvatske u Domovinskom ratu. Zbog toga je bitka za Vukovar strategijska značajka sustava vrijednosti suvremene Hrvatske države, a svojim domoljubljem i hrabrošću vukovarski branitelji zaslužili su posebno mjesto u hrvatskoj povijesti.
Brojni autori posvetili su svoje tekstove herojima Domovinskog rata, diveći se žrtvi i veličini hrvatskih branitelja. S posebnim divljenjem oni govore o braniteljima Vukovara. Među njima se toplinom, iskrenošću i originalnošću izdvaja knjiga 91,6 MHz Glasom protiv topova. Alenke Mirković, novinarke ratnoga hrvatskog radija Vukovar. U dijelu knjige u kojem govori o svom proboju iz opkoljenoga grada, u jednom odlomku na 283. strani opisuje situaciju kad su njoj i njezinom kolegi prišla dva policajca iz Varaždina, nadajući se da oni kao domaći poznaju teren. Rečenica na kraju toga odlomka nameće se kao zaključak istinite priče o Vukovaru i obrani Vukovara i Hrvatske 1991. i kao jednostavan opis ili sažetak svih vrlina ljudi koji su branili Vukovar i obranili Hrvatsku. Vraga poznajemo, pomislila sam cupkajući od zime i pušući u šake da ih ugrijem. Policajac me je gledao, a onda nešto izvadio iz džepa i pružio mi u mraku. Vama će ovo trebati više nego meni. Iz njegovih ruku par debelih, toplih, vunenih rukavica. Osjećala sam toplinu, neizmjernu zahvalnost i tugu. Isuse Bože, kakvi ljudi ovdje ginu. Siniša Glavašević. Priča o gradu. Odustajem od svih traženja pravde, istine. Odustajem od pokušaja da ideale podredim u vlastitom životu. Odustajem od svega što sam još jučer smatrao nužnim za nekakav dobar početak ili dobar kraj. Vjerojatno bih odustao i od sebe sama, ali ne mogu. Jer tko će ostati ako se svi odreknemo sebe i pobjegnemo u svoj strah? Kome ostaviti grad? Tko će mi ga čuvati dok mene ne bude, dok se budem tražio po smetlištima ljudskih duša, dok budem onako sam, bez sebe, glavinjao, ranjav i umoran, u vrućici, dok moje oči budu rasle pred osobnim porazom? Tko će čuvati grad, moje prijatelje? Tko će Vukovar iznijeti iz mraka? Nema leđa jačih od mojih i vaših. I zato, ako vam nije teško, ako je u vama ostalo još mladenačkoga šaputanja, pridružite se. Netko je dirao moje parkove, klupe na kojima su još urezana vaša imena, sjenu u kojoj ste istodobno i dali i primili prvi poljubac. Netko je jednostavno sve ukrao. Jer kako objasniti da ni sjene nema? Nema izloga u kojem ste se divili vlastitim radostima. Nema kina u kojem ste gledali najtužniji film. Vaša je prošlost jednostavno razorena. I sada nemate ništa. Morate iznova graditi. Prvo svoju prošlost. Tražiti svoje korijene, zatim svoju sadašnjost. A ako vam ostane snage, uložite je u budućnost. I nemojte biti sami u budućnosti. A grad, za nj ne brinite. On je svo vrijeme bio u vama, samo skriven da ga krvnik ne nađe. Grad, to ste vi.